Ova grupa i ove utakmice će našim igračima doprinijeti puno toga dobrog, vidjet će gdje jesu kad igraju protiv najboljih, jer ovo su stvarno tri reprezentacije, ja mislim da nismo mogli dobiti teže i u jednu ruku me to veseli i to nam je veliki izazov i možemo, ja mislim, onako biti sretni da ćemo igrati protiv najboljih, odigrati slobodno, dati maksimum pa ćemo vidjeti šta bude. A više manje ovoga smo malo i čekali da izvlačenje prođe, iako smo sve ove ekipe pratili i ono kako smo nekako prije samog ždrijeba govorili šta bi izbjegli, sve ovo bi izbjegao, a iskreno kad smo zaokruživali protivnike koji bi htjeli dobiti, nijedan nije u grupi. Prema tome, loto ne smijem plaćivati nikako, jer ne ide me taj ovoga dio. Jako bi me veselilo, jer ono što sam rekao, ja sam bio takav karakter i takav tip da sam vjerovao da smo najbolji u svemu. I mislim da je to jedini ispravni put, da trebaš vjerovati u sebe, u svoje kvalitete i u kvalitete svojih kolega sa kojima igraš na terenu. I iskreno, dok me netko ne pobjedi, ne vjerujem nikom ne priznajem da je nitko bolji od mene kao takav. Tako da se nadam da i ti dečki će tako razmišljati i da će dokazati ovo što govorim, jer po talentima koji igraju u najvećim svjetskim klubovima u ovom trenutku u seniorskom nogometu, koji su pronikli u hrvatskim školama, omladinskim i koji su igrali ovako natjecanje, vjerujem da bi se možemo stvarno nositi sa bilo kim. Mislim da ćemo imati najboljeg strelca i najboljeg vratara i najbolje igrače u vezno i obrambene i eto, to im želimo od srca. A ono što je najvažnije je da evo, turističku sezonu smo malo pomirili. U predsezoni će doći jedno 11.000 noćenja, hvala UEFA, hvala svima koji rade na ovom projektu, to je ozbiljan, težak projekt i vama bih poručio da pomognete maksimalno, jer nam slika odlazi u cijeli svijet. Eurosport je tu i nadam se da će domaćini, klubovi, gradonačelnici, gradonačelnice, svi biti ponosni, da ćemo imati lijepu sliku ka svijetu i da će svi biti ponosni na Hrvatsku. Prekrasno za nogomet, vidjeli ste da ćemo i napraviti infrastrukturu što se tiče terena, stadione ne možemo, ali terene možemo popraviti. Sigurno u Vinkovcima, sigurno u Osijeku, sigurno u Kranjčevićevoj. 5-6 stadiona će biti napravljeno ovo ljeto i nadam se da svi u okruženju nas hvale po našoj ligi i na to smo ponosni.